Tučepi, više od ljetne razglednice, priča o suncu, moru i borovima. Polako ostavljamo užurbene ceste iza nas. Kada se plavetnilo Jadrana konačno stopi sa cestom, znate da ste stigli na Makarsku rivijeru. Već sa prvim krivinama zrak postaje svježiji, ispunjen mirisom soli, kamena i borova. Dobrodošli u Tučepe, mjesto gdje Mediteran ne samo da živi, već i diše punim plućima. Ovo nije samo plaža. Ovo je pozornica života, kristalno čisto more, podno moćnog Biokova. Ovdje svaki kamen, svaki val priča priču o savršenom ljetovanju. Zakoračite na šetnicu, kraljicu dalmatinskog ritma, gdje se miris borova miješa sa slanim zrakom. Riva je srce mjesta, okružena šarmantnim kafićima gdje jutarnja kafa ima najljepši pogled. Od starih šivaćih mašina, takozvani singerica, ovaj kafić je uredio stolove uz samo more. Vrijeme je da parkiramo brige i prepustimo se suncu. Nismo ovdje samo zbog jednog pogleda, već zbog kilometara čiste obale. Tučepi ponosno nosi titulu najduže plaži Makarske rivijere. 3, a kažu i 4 kilometra sitnog bijelog šljunka protežu se u nedogled. Ali ono što ovo mjesto čini posebnim je šetnica. Ne samo staza, već žila kucavica Tučepa, cijelom dužinom u zavjetrini borovih krošnji. Ona nas prati i čuva, nudeći hladovinu kad sunce nemilosrdno grije. Ovdje birate svoj ritam, od mirnog kutka pod borovima do živahnih dionica uz beach barove i sportske aktivnosti. Voda je priča za sebe, bistra, tirkizna, sa blagim ulaskom u more, idealna za porodično opuštanje. Svaki korak duž ove obale je nova razglednica. Ovo je mjesto stvoreno za duge ljetne dane i još duže uspomene. Pogledajte boju. Ovdje Jadransko more nije samo plavo, ono je živo. To je kristalna bistrina, savršen spoj tirkizne i akvamarin nijanse, čisto i netaknuto. Voda je toliko prozirna da možete vidjeti svaki oblutak na dnu, čak i u većoj dubini. Ali čekajte da padne noć. Jer zalazak sunca u Tučepima, to je čista magija. Nebo postaje platno, a sunce slikar, bacajući tople, zlatne i grimizne tonove na horizont. To je trenutak tišine i romantike, savršen kraj dana koji nas podsjeća zašto smo došli. Jednostavno, neponovljivo. No, dan u Tučepima ne završava zalaskom sunca. On samo mijenja odijelo. Kad sunce nestane u moru, a nebo se pretvori iz vatrene narandžaste u duboku indigo boju, šetnica se budi u novom romantičnom ruhu. Fontana, koja je danju bila osvježenje, noću postaje centar elegancije, igra, svjetla i vode. Klupe pod drvećem, okružene toplim ukrasnim lampicama, pozivaju na predah. Ovo nije samo put do brodova. Ovo je čarobni tepih gdje se priče tiho šapuću, gdje se ljetne večeri pretvaraju u uspomenu, a šetnja pod zvijezdama postaje čisti užitak. Noćna šetnica je prava izložba. Svaki kafić svijetli svojom posebnom pričom, od rustičnih konoba s kamenim zidovima do modernih barova sa stilskim živopisnim interijerima i tihom muzikom. Igraone za djecu su također aktivne i noću. Ovdje možete birati, možda osvježavajući koktel uz more ili mirna čaša vina uz bljesak svijeće.
Različite svjetla i stilovi stvaraju savršenu pozadinu za ljetnu noć, pozivajući vas da sjednete, opustite se, večerate i upijete tu jedinstvenu, toplu, mediteransku atmosferu. Tučepi se prvi put spominju u Kreševskoj povelji 1434. godine. Zbog prekrasnog pogleda, domaćih kulinarskih specijaliteta i kvalitetnih vina, turisti često posjećuju zaseoke u gornjim Tučepima. U Tučepima se nalazi marina za ribarske i turističke brodove te jahte. Planina koja stoji u pozadini Makarske rivijere kao njezin zaštitnik proglašena je parkom prirode prije gotovo 4 desetljeća. Pogled na Biokovo impresivan je s cijele rivijere, ali posjet parku prirode posebno preporučujemo. Biokovo je prije svega raj za ljubitelje prirode, a zatim i aktivnog odmora jer vam nudi brojne pješačke i planinarske staze. Vjerovatno najzanimljiviji festival na cijeloj rivijeri održava se ljeti u zaseocima Tučepa. Umjetnici iz svih područja ove plemenite djelatnosti sjate se u tučepske zaseoke svaki tjedan u jedan od njih i s ljubiteljima pjesništva, pjesmi, kiparstva, slikarstva dijeli svoj talenat. Posjetitelja je toliko da ljudi nekad sjede i na krovovima. Dok stojimo ovdje na obali Tučepa, pogled nam klizi preko smaragdne vode sve do 2 moćna simbola Dalmacije. Otok Brač dominira lijevo, dok se desno u magli sunca nazire otok Hvar. Jutro u Tučepima. Probudiš se, a prvi pogled ti ukrade cijeli horizont. Sunce polako izlazi, obala se budi, a ti samo udahneš. Tučepi nisu samo sjaj i ljeto, kriju i duboku istoriju. Dok uživate u modernom komforu, sjetite se vijekova koji su prošli. Ovaj kamen koji sada gledate nekada je mljeo masline. On je tihi svjedok truda i tradicije. Dokaz da su ljudi ovog kraja oduvijek živjeli od plodova zemlje i mora. Zlatno ulje, temelj mediteranske kuhinje, počinje ovdje. Nakon što smo zavirili u srce Dalmacije, tradicije i vidjeli kako nastaje tečno zlato, maslinovo ulje, vraćamo se onome zbog čega smo ovdje. Nazad na šetalište gdje nas ponovo čeka plavetnilo. Jutarnja šetnja nas je dovela do srca mjesta, do lučice. Svaki brod, svaka ribarica stoji spremna za novi dan. Možda izlet na Hvar ili možda samo tiha plovidba do obližnje uvale. Pristanište je puls Tučepa. Podsjetnik da je svaki dan ovdje poziv na istraživanje. A vi birate ono što vama odgovara. Da li mirno opuštanje na suncu ili avanturistički izlet. Pogledajte ove boje. Od živahne crvene do bogate ljubičasti. Cvijeće je posađeno posvuda kao ukras koji slavi ljeto. Ovaj mali izvor osvježenja podsjeća nas na miran tempo ljetovanja. U ritmu muzike koja dopire iz pristaništa, koračamo polako u naše istraživanje dalje. Sa desne strane nam se nalazi pristanište, a sa lijeve strane klupe i raznovrsno bilje koje upotpunjuje ovaj ambijent. Ovo je čisto uživanje. Sunce na koži, hladnoća mora i osjećaj slobode. Tučepi su zaista sinonim za ljetni relaks. Nakon šetnje, vrijeme je za ono zbog čega smo i došli tu. Kristalno čisto, osvježavajuće. Ovdje sunce ljubi more, a šljunak miluje stopala. Uhvatite ritam valova. Svaki talas donosi novu energiju i ispire sve brige. Dok mi uživamo u miru, neko tamo osvaja more. U daljini vidimo kako daska klizi po plavetnjenu.
podsjećajući nas da tučepi nude odmor za dušu i avanturu za tijelo. I polako dan nestaje. Ostaje samo obećanje predivne ljetne noći. Muzika na rivi polako jenjava, a more diše u tišini. Naše putovanje kroz tučepe je pri kraju. Okus soli, miris borova i taj neponovljivi sjaj Jadrana, to je ono što ćemo ponijeti sa sobom. Sjećanje na jedno ljeto. Hvala tučepi. Vidimo se uskoro.